Pozdrav moji dragi ko-kreatori, evo osmijeh mi je od uha do uha nikad širi i jedan veliki vortex. Zašto se ovako smijem? Zato što ispunio se jedan od mojih najvećih snova. Ne znam koliko dobro vidite, izađem li vanka, ništa se ne vidi, onda sve blješti. Vortex, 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 privukla sam izbjeljivanje zubi koje sam toliko željela. Evo, svi koji me poznaju, znaju da se zezam, da treba napraviti silikone, malo povećati to, vratiti kako je bilo zapravo prije poroda, ali sam uvijek govorila prije bi zube izbijelila nego napravila grudi. Tako da već neko vrijeme intenzivno, intenzivno sam razmišljala o izbjelji, ne mogu se prestati smijati, o izbjeljivanju zubi, međutim svi znate koliko je to skupo u zubara i uvijek mi je naravno nešto prišnije od toga i djetetu škola i knjige i ovo i ono nego da 2-3 tisuće kuna, ne znam jesam li malo i rekla, za izbijeli zube, a svi znamo koliko je osmijeh važan i jednostavno ukras svakog lica. Ali evo 20 godina cigareta, kave, vina crnoga i tako to učinilo je svoje na mojim zubićima. Ja sam intenzivno, intenzivno razmišljala izbijeliti zube, ali kako, kako, i izazvala svemir, naravno, i rekla, ajde da vidim kako. I evo, nema 10 dana, 15, odjednom, odjednom, stavit ću vam sliku na kraju videa da vidite kako svemir to napravi. Dakle, s neba pa u rebra, meni u inbox stigne samo ime, prezime mlade dame Ivone Tolić i puf reklama, novo u Splitu, izbjeljivanje zubi za samo 299, 399 kuna. Dakle, šok i nevjerica, a ja 2-3 dana prije na eBayu gledam kako naručiti one trakice za izbjeljivanje kojih u Hrvatskoj u Splitu još nema za kupiti. I gledam i ne mogu vjerovati, vidjet ćete čak dio moje poruke dole gdje piše, ako ovo nije Vortex, ne znam što je. Dakle, odmah sam je kontaktirala nazad i rekla, jeste li otvorili, ne mogu vjerovati da je za tu cijenu zapravo moguće postići ono što sam željela. I na kraju smo čak i spoznali da smo u istom Portunu živjeli kad kao djeca. Dakle, u Dinke Šimunovića na Trsteniku, evo ona govori, Ana, ne znam jel me se sjeća, živjele smo u istom Portunu. Tako da, evo, svemir nas je spojio, to sam htjela reći, ljudi, jel vidite kako Vortex funkcionira, jel vidite kako su mi bijeli zubići. Sad sam se vratila, evo, ima 5 minuta, kažu čak da će još bolje nakon 4 sata biti efekt. Preporučam od srca i evo, htjela sam vam reći, jel vidite što je Vortex i što je zakon privlačenja. Dakle, u Splitu ovo nije postojalo. Otvorilo je, meni je stigla poruka u inbox, nisam nikome ništa rekla, svemir ljudi slaže, slaže. Tako da, ovu manifestaciju sam htjela podijeliti s vama jer je meni jedna od najvećih koja se dogodila. Kažem, pored izdavanja moje knjige, pored stana, pored ne znam nekih momenata gdje jednostavno nema logike da će se to dogoditi. Evo, zubići izbijeljeni. Cijena zaista za ovo što daje sitnica, preporučam od srca evo svima koji su u Splitu i okolici, imate njihovu Facebook stranicu French Smile, tako da evo stavit ću vam sad na kraju slike mog tretmana, ove poruke da imate dokaz, još jedan osmijeh, tek sad se neću prestati smijati po cijele dane, puno vas volim. Vjerujte u zakon privlačenja ljudi, jer ovo, kao što vidite, zaista funkcionira. Bok!